Dobar dan, drage kolegice i kolege. Dali su mi samo 7 minuta, što je naravno za profesora Fera premalo. Treba mi nekoliko puta po 45 minuta da bih rekao sve ono što bih danas želio reći. Sjajna je stvar stati pred dobro popunjenu D1 i D2 dvoranu, a ovo je možda još jedna sjajnija prilika kad u toj dvorani sjede generacije onih koji imaju Fer u srcu. Možda neki među vama i nemaju diplomu Fera, ali siguran sam da ste ovdje zato što imate Fer u srcu. Nije upala šala. Dakle, reći ću nekoliko riječi šta se trenutno zbiva na fakultetu i što su naši prioriteti. Fer ulazi i već je prije više od godinu dana zapravo ušao u razdoblje intenzivne infrastrukturne obnove koja se odnosi kao na ono što na temu koju svi znate, a to je obnova nakon potresa. Mi ćemo, nadamo se, na jesen ove godine krenuti u radove na C i B zgradi. Uz to ćemo obnoviti još i našu sportsku dvoranu. A nadamo se da ćemo u dogovoru s onima koji imaju novce uspjeti proširiti prostore Fera u Unskoj 3, jer kao što znate ili možda ne znate, ali danas ćete to čuti od nas, mi pucamo po šavovima sa preko 700 zaposlenika u nekim trenucima. Fer je u vrijeme kada je sagrađena i useljena ova zgrada imao manje od 350 zaposlenika. Druga velika stvar koju radimo je snažnije pozicionirati fakultet na međunarodnoj sceni i učiniti ga ono što želimo zapravo za cijelo ovo društvo, učiniti ga atraktivnim za dobre, jednako dobre kao što su i hrvatski studenti, studente iz inozemstva, za istraživače i profesore koji će doći raditi s nama na Feru. Da bismo te, recimo, glavne prioritete realizirali, potrebno je mobilizirati i vas, našu alumni zajednicu koja je u zadnjih nekoliko desetaka godina imala i neka razdoblja aktivnija ili možda manje aktivna. Tako smo krenuli od nekoliko ljudi, znate da se ništa ne događa samo po sebi. Tomislav Marković, naš mladi docent koji danas nije s nama, je u SAD-u na jednoj konferenciji, mi je pomogao da pokrenemo neke aktivnosti. Nakon toga sam se odlučio pokrenuti jednu radnu skupinu koja se zove Alumni odbor i još jednu skupinu jer je naša dijaspora, alumni dijaspora vrlo jaka, nje ima naravno po cijelom svijetu, Sjeverna, Južna Amerika, Azija, najviše u Europi. Dakle, s vrlo jednostavnim ciljem idemo se malo intenzivnije umrežiti, malo intenzivnije komunicirati, otvoriti neke prioritetne teme. Organizaciji današnjeg događaja je doprinijelo puno kolegica i kolega iz odbora koje ću sada i predstaviti, pa onda da krenemo od početka. Dakle, gospodin Mladen Pejković, ja ću ta imena, njihova imena spomenuti, a molim vas onda na kraju velikim pljeskom da ih pozdravimo. Dakle, Mladen Pejković je voditelj, koordinator, odnosno predsjednik alumni odbora, do njega je Luka Abros, Tomislav Car, Anja Hula, Josip Česić, Ivana Fazinić, Renata Rubeša, Mirna Bašić, Gordan Kreković, Zlatka Tečec-Ribarić, Davor Tomašković, Igor Strejček, Mirković? Goran Mirković. Ispričavam se. I danas nema s nama Borisa Drile, ali je zato s nama tu Tomislav Čleković iz Rimca. I još jedna kolegica koja formalno nije uključena u aktivnosti odbora, koja nam je puno pomogla u dizanju vidljivosti i pripreme današnjeg događaja, a to je Rebeka Belović. Da, zaboravio sam Davora Bakovića. Poseban pozdrav za Davora Bakovića. Dakle, krenuli smo kroz nekoliko razgovora i sastanaka pokrenuti 4 skupine aktivnosti ili inicijative kojima ćete danas detaljnije čuti, a to je kako se snažnije umrežiti, kako se bolje međunarodno pozicionirati, kako organizirati prikupljanje sredstava kojima ćemo pomoći našim nadaranim i potrebitim studentima
i na kraju nešto što je tipično za mentorske programe svugdje po svijetu, za alumni programe svugdje po svijetu, a to je mentorstvo, i to ne ovo nastavničko mentorstvo, nego nekako karijerno mentorstvo koje bi trebali dobiti naši studenti i naši alumni, i što smo u razgovorima i razmišljanjima o vrijednosti onoga što alumni zajednica može napraviti prepoznali kao jednu od najvrednijih stvari. Ono što bih vam htio reći je da ovaj odnos između osoba i fakulteta, dakle vas međusobno i vas svih zajedno s fakultetom, to je odnos u kojem tražimo priliku da ono što nas je spojilo negdje prije odabira studija, kroz studij, većina nas i dalje ima dobra sjećanja bez obzira na neke muke koje ste možda imali tijekom studija, ali ostali su nam ti dani u dobrom sjećanju. Mi smo zajednica onih koji žele biti otvoreni, uključivi, odgovorni. I to je nešto što vjerujemo da može u našoj međusobnoj suradnji fakultetu, a onda kad to dovoljno intenziviramo i cijeloj našoj zajednici, budući da se predsjednik odbora ustao, to je znak da sam potrošio ovih 6 do 7 minuta. Hvala vam lijepa i predajem riječ predsjedniku odbora.